Nakon završetka školovanja, mladi ljudi nerijetko se nađu na životnoj raskrsnici. Tada je svaka kvalitetna informacija dobrodošla, upravo takve iz prve ruke studenti i srednjoškolci imali su priliku dobiti na ovogodišnjem danu karijera. Ovdje sam došla sa namjerom da vidim što se nudi na tržištu rada, te smatram kako je ovo jedinstvena prilika za prve karijerne korake na studenta. Meni kao studentu ovako nešto jako puno znači, jer poslodavci sami daju priliku nama studentima da se malo bolje upoznamo što se tiče njihovih tvrtki i budućeg zaposlenja. Došao sam danas ovdje zato što je jako dobra ova prilika zapravo da se povežu poslodavci i sami studenti na kraju krajeva, jer to je ono što fakultet treba biti u principu, treba povezivati studente i zapravo sa tim nekim poslodavcima, tako da bi studenti zapravo na konačnici kad odu iz tih fakulteta malo bolje razumjeli tržište rada i na koncu konca da bi našli onaj posao gdje oni stvarno žele raditi, a ne ono gdje moraju raditi, jer znamo da je ipak puno bolje kad se radi ono što se voli i tako dalje, tako da. A na Osječkom ekonomskom fakultetu, gdje su se danas promovirale 23 različite tvrtke, svaki posjetitelj zasigurno je pronašao nešto za sebe. Pa mislim da ovakav sajam jako može pomoći studentima, jer pogotovo od studentske populacije, ukoliko ne krene na vrijeme istraživati mogućnosti na lokalnoj razini, ukoliko se mi ne predstavimo studentima ovako lice u lice, mislim da samom pretragom, ako nisu dovoljno uporni i aktivni, ne mogu puno toga otkriti, tako da ovaj kontakt jedan na jedan gdje studenti zapravo mogu doći i pitati što ih zanima i dobiti odgovor iz prve ruke, jako puno vrijedi. I mi smo nekad bili svi na početku i kao studenti bili smo izgubljeni, nismo znali šta ćemo. Neki znaju od ranije dobi, neki ne. Tu smo da svi se isprezentiramo, da smo tu za pitanja i možda nekoga baš zaiskri danas za u nekom smjeru u kojem će se odlučiti. Ova manifestacija u organizaciji studentske udruge AISEK dio je tjedna karijera Osječkog sveučilišta. Radi se točno i konkretno o Career Dayu, kao što ste rekli dan karijera, sa sloganom Tvoja prilika za izvrsnost. Jer gledamo, pokušamo suzbiti onu naš mentalitet da nema posla u Slavoniji i Baranji i u Hrvatskoj, da treba pobjeći u zemlje Europske unije, što zapravo nije istina. I putem ovakvih projekata i putem cijelog sveučilišnog tjedna karijera, baš u suradnji sa sveučilištem i u suradnji sa ekonomskim fakultetom, odlučili smo pokušati suzbiti te nekakve predrasude. Tako su posjetitelji imali priliku i kroz razne predavanja čuti savjete od samih poduzetnika, ali i sudjelovati u radionicama poput one razgovora za posao. Čestitam organizatorima i ekonomskom fakultetu AISEK-u danas na organizaciji Career Day-a. Career Day je već poznat u našem gradu da se već godinama organizira. Evo, tako mogu i sama posvjedočiti da sam upravo bila u cipelama ovih studenata prije skoro 20 godina, isto tako ispred svojih poslodavaca sam bila jedan od izlagača. Izuzetno nam je drago i kao grad Osijek podržavamo apsolutno ovakve inicijative kako bi naši studenti i učenici zapravo pronašli svoje mjesto pod suncem na tržištu rada. Koliko god se mi trudimo, naravno da tržište rada je uvijek korak ispred. I ovakav jedan događaj je upravo prilika da poslodavci predstave studentima što je to što oni od njih očekuju danas sutra kada završe fakultet, da znaju da mogu da bi što lakše našli posao. Ja vjerujem i nadam se, evo, da će ovakav događaj postati tradicija i vjerujem, također nadam se da će neko od studenta stvarno zgrabiti priliku kod ovih poslodavaca koji su ovdje i pronaći svoje ili zapošljenje ili praksu za budućnost.